Siguran sam da znate gospodu koja sjedi ovdje pored mene, ali za svaki slučaj, dakle, tamo je predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza, gospodin Tomislav Krakovac, glavni tajnik, gospodin Damir Poljak i naš novi izbornik, Goran Perkovac. Ja bih na početku odmah zamolio predsjednika da vam se kratko obrati i da vam zapravo pojasni kako je došlo do izbora Gorana Perkovaca. Drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju. Ono što ste vjerojatno svi vidjeli i pročitali iz priopćenja koje je nakon sjednice upravnog odbora Hrvatski rukometni savez dao, ja ću evo ukratko, ako to ima potrebe, ponoviti da još jedan put da svi saznate na koji način i kako je došlo do izbora novog izbornika. Naime, na konstituirajućoj sjednici, prvoj konstituirajućoj sjednici upravnog odbora Hrvatskog rukometnog saveza, budući da je izborna skupština bila održana u prosincu 2022. godine, između ostaloga su i izabrana tri dopredsjednika Hrvatskog rukometnog saveza. Dakle, to su gospodin Boris Mesarić, koji je ispred saveza zadužen za rad i koordinaciju sa Hrvatskim olimpijskim odborom i ostalim institucijama, gospodin Krešimir Prosoli, koji je zadužen za marketing, i gospodin Zoran Govac, koji je dopredsjednik za muški rukomet. Nakon toga je u sljedećem dijelu sjednice bilo izvješće gospodina Čevara kao koordinatora za muški rukomet, i u tom izvješću je između ostaloga bilo predloženo da se razriješi stožer muške seniorske reprezentacije, što je jednoglasno prihvaćeno. Nakon što je bilo podneseno izvješće, to je još jedna bitna stvar, da je i gospodin Červar razriješen sa mjesta koordinatora iz razloga što je upravni odbor donio odluku da se uopće mjesto koordinatora ukine i da više nema potrebe za postojanje koordinatora za muške selekcije, i na taj način je bilo i bespredmetna daljnja opstojnost gospodina Červara u svojstvu koordinatora, budući da mjesto koordinatora više ne postoji. Prvo da vas sve pozdravim u moje osobno ime i u ime saveza. Ja sam se iznenadio malo da se ovoliko ima, baš mi je drago. Nadam se da ćemo dobro surađivati u budućnosti. Ja sam uvijek tu za sva pitanja i želim vam dati direktan i konkretan odgovor kada to bude mogao. Naravno, sam svakog trenera, pa naravno i mene već godinama je biti izbornik hrvatske reprezentacije, jer hrvatska reprezentacija je u zadnjih 20 godina pojam u rukometnom svijetu bila, i mislim da ne trebamo o tome razgovarati. Kogod kaže da ne voli biti, da ne bi htio biti trener reprezentacije ili nešto s njim dio ili laž. Mi otprilike znamo postoje, kako sam ja otprilike znam postoje ekipe, znam šta treba donekle promijeniti. Velike neke promjene ne znam da li ćemo uspjeti napraviti, ali ja imam ideju za naredni period. Ja bih volio da ta ekipa ostane, koju ja postavim malo duže zajedno, jer to je jedini način, vidite sami, da ne može se praktično trenirati, može doći na utakmicu odigrati. I zato je veoma bitno da je ekipa koju sad uspostavimo da bude naredni 5 godine zajedno sa malim izmjenama, korekcijama, što rade i ostale ekipe. Nadam se da ću to uspjeti. Ali evo, za jedno 3 dana krećem na put prema Njemačkoj, prema Poljskoj, i sjećemo svi i razgovarati. Vrlo mi je važan razgovor sa Domagojem Duvnjakom, da čujem šta on razmišlja o svojoj ulozi, da li želi, može ili ne može više igrati reprezentaciju. Sigurno će biti važan razgovor sa Lukom Cindrićem, Karačićem i tim iskusnijim igračima, Musa, ne znam, Gojom. Stvarno mi je to jako, jako bitno da sjednemo i da razgovaramo u 4 oka, jer ovo sve preko telefona, ja to smatram neozbiljno. Ja da sam igrač ne bih volio razgovarati na taj način, pa neću tako razgovarati nikad ispod. Jedan Mandić, jedan Šego, jedan Pešić, sad da ne nabrajam sve redom. Imaju taj kvalitet, ja ću se odlučiti najvjerojatnije za kombinaciju sa jednim iskusnim vratarom i 2 ili 3 mlađa. To je jedini način kako mi možemo dobiti vratara u budućnosti da dođe na jedan relativno visok nivo. Vidimo da sve te utakmice na kraju odlučuju vratar, ili je to Landin, ili je Palicka, ili ne znam ko. Mi sigurno zadnjih nekoliko godina nemamo vratare koji su na nivou Landina i Palicke i ne znam, Šterbika u prijašnjim godinama, koji su rješavali sami te utakmice.
ali mislim da to ni nije u ovom trenutku presudno, bitno je da uskladimo igru naše obrane i vratara. Do sad, zadnje 2-3 godine to nismo imali, a to na tom ćemo morati insistirati. Znamo da vratar dobro brani kad dobro igra obrana i to je postulat koji ne možemo promijeniti, jer ako šutevi dolaze iz svih pozicija, može vratar biti dobro koliko želi, ali ne. Obrana nije bila dobra zadnjih 3 godine, nismo imali dovoljno kontakta u našoj igri. I kroz to sve, naravno, pošto nisu vratari branili na nekom ekstremno visokom nivou, nismo imali ni kontra, ni polu kontra, a to je to što nam pali. Mi smo najbolje rezultate postizali kad je kostor reprezentacije bio Zagreb. Kad su većina igrača dolazili iz jedne ekipe, pošto sad vidimo da nema termina za trening, to bi bilo idealno, ne? da 7-8 igrača iz Zagreba ili iz Nexa i ono svaki dan skupa treniraju, samo ubaciš jednog ili dva dodatna igrača, to bi nam bila ekstremno velika prednost. Međutim, trenutno to nije moguće, ali ćemo sigurno raditi na tome da probamo dosta igrača iz domaće lige, da probamo napraviti jednu situaciju da imamo dosta igrača iz domaće lige i to bi nam olakšalo posao. Na tom planu ću sigurno razgovarati ja, vjerojatno i savez, i sa Zagrebom, i sa Nexom, i sa ostalim klubovima, da probamo da više forsiramo naše domaće igrače kojih ima, ne da radimo previše sa strancima, jer ti stranci nama ne donose ništa, mi ih izgrađujemo i oni postaju igrači u našim klubovima, a od toga na kraju jako malo. Znam da je to vrlo teško, lijepo je to ovako reći, ali bi mi bilo drago kad bi Zagreb se bazirao 90% na domaćim igračima, naši se isto tako, jer bi tu profitirali mi kao reprezentacija. Šta ću sigurno napraviti, ali to trebam podršku predsjednika i Damira, i to ja bih jako volio da organiziramo jedan sastanak, ne jedan, nego jedan za početak, sastanak sa svim trenerima i tehničkim rukovoditeljima ekipa. Pa sa Božom ja imam jako korektan odnos. Slavko je po meni u našoj reprezentaciji bio jedan od igrača na koju se uvijek mogao osloniti. Kažem, to je igrač sa velikim srcem. Pukne mu biceps, on igra, povredi nogu, on igra i stvarno s te strane izuzetno važan će biti za mene, jer je trener Zagreba, znači morat ćemo jako puno surađivati i ja sam uvjeren da će ta suradnja biti pozitivna. Znači, formiramo jednu reprezentaciju u kojoj igraju igrače koji igraju obrnu pravcu. I mislim da to imamo, mislim da to možemo, jer mi ako pogledamo jedan Halila Jadanjac, jedan Srna, jedan ne znam, Stepančić prije ili sad Martinović, svi oni mogu igrati u obrnu pravca. I trebamo to forsirati, jer rukomet je postao toliko brz da te dve ili tri izmjene koje mi želimo raditi, to se ne može. Moja ideja je da ti igrači koji igraju u odbrani igraju u napadu, znači moraju biti mogućnosti da igraju oba dva pravca i ti će kod mene imati sigurnu prednost. Sigurno da ne možemo zaboraviti jednog naših Šikića koji je možda jedan od najboljih pivota na svijetu u napadu, ali ne igra odbranu, naravno da ne možemo ignorirati. Ali ja ću insistirati kod njegovih trenera u Švicarskoj, a isto tako ću insistirati kod njega samo da on mora igrati odbranu. To je za mene jedan nonsens da jedan čovjek sa takvim tijelom kao tank da ne može igrati odbranu, to je smiješno. Ja sam sa 1,86 igrao u 6-0 trojku, to znači da sve je to moguće, a on stvarno ima takvu tjelesnu građu da mora i može igrati. Pa ja govorim uvijek da treneri u zadnje vrijeme, odnosno u zadnjih nekoliko godina više nisu toliko bitni kao treneri, nego više kao psiholozi. Znači ti moraš s tim ljudima naći jedan sistem funkcioniranja na kom oni mogu izvršavati to što ti želiš i da si s tim zadovoljan. Znači, trening kao trening danas može svako iz interneta i ovo biti malo ne trener i to je manje bitno. Bitno je da mi funkcioniramo kao tim i da taj igrač razumije šta ja od njega tražim, jer mogu ja tražiti šta god hoću ako on to ne razumije i ne može izvršiti, od toga nema ništa. Znači, psihologija je sigurno jako bitna. Meni je, ja sam uvijek volio da tim bude jak, nikad nisam bio egoista i zbog toga ću insistirati na tome da funkcioniramo kao tim. I ukoliko ima igrača koji su egoistički nastrojeni, ti neće kod mene igrati. Razgovarat ću sa svima, razgovarat ću sigurno i sa Ivićem i Zajpcijega, jer imamo mi nekoliko igrača koji su zapostavljeni, ja ne znam iz kog razloga. Ja ću sigurno razgovarati sa Manurom Štrlekom,
po meni je taj Manuel Štrb dao jako puno toj reprezentaciji, da bi samo tako prekrižio. On igra u vrhunskom klubu, igra dobro. Vidjet ćete sve, taj popis kad izađe, bit će možda interesantniji, mene neće, ali te koje ja izaberem u prvim akcijama, ja ću nastaviti, ne mogu vam sad 100% obećati da ti ostanu jednu dužu. Napisano, izjavljeno, da je nama svima teško i da nam je drago da se to sve tako odvijalo, nije, ali evo, ja se ne bih baš volio vraćati unatrag i komentirati ono što je bilo. Mislim da su pred nama puno bolji dani u svakom pogledu, osim toga i organizatori smo suorganizatori svjetskog prvenstva 25. godine i mislim da ne bi trebalo sad previše komentirati repove kojih je bilo i u prošlosti. Evo, ko što ste rekli, ja sam stvarno tu jako dugo na toj poziciji, prošao sam svega, sva prvenstva, sva natjecanja, puno izbornika i uvijek je bilo nekakvih manjih ili većih repova, ali eto, mislim da treba čovjek gledati i mi svi zajedno ovdje u budućnost i ono što nam nosi ovo novo prvenstvo i nadat se da se možemo vratiti i nadam se da ćemo to i napraviti u 25. godini opet u vrh gdje nam je i mjesto. Hvala lijepa.